To da je vinarija Krauthaker najistaknutija obiteljska vinarija kutjevačkog kraja, to je opće poznata činjenica. A kako je to Vlado uspio, možda vam bude jasnije kad shvatite zašto je istaknute hrvatske ugostitelje dan prije proslave Svetoga Vinka pozvao na degustaciju mladih vina. To je jedna prva degustacija u kojoj degustaciji ja sam imao tu recimo jedan upitnik koji su ljudi odgovarali na taj upitnik vezano za kvalitet vina. Već se vidi da ljudi su već određivali i usmjeravali određena vina prema određenoj kategoriji i prema određenim cijenama. I mnogi ugostitelji koji su kod nas prošli kroz podrum, kroz tu degustacijsku šetnju, su već dobro prepoznali neke favorite koji će biti iz berbe 2011. Favoriti iz berbe 2011 u svakom slučaju su crna vina. Imamo jako dobro, možda možemo reći, a skoro sigurno možemo reći, od 10 godina ovakve berbe nije bilo crvenih vina. Da su jako dobri Chardonnay, da su jako dobri Pinot i Sivi. Znači prva epoha dozrijevanja. Druga epoha i treća epoha možda su vrlo dobre ili vrlo dobre do odlične, znači jako dobra godina. Malo je bilo problema sa sušom, sa visokim temperaturama i recimo da je tu Graševina kao treća epoha možda doživjela malo prebrzo dozrijevanje i da je došlo do lomljenja između kiselina i alkohola i to sve ovisi kada je ko brao, koliko se žurio i tako dalje. Tako da mislim i kao godina sigurno će biti prepoznatljiva u sljedećih 10 godina. Da vinari postaju sve značajniji čimbenik hrvatskog gospodarstva dokazuje i posjet ministra Gordana Marasa kutjevačkoj proslavi Svetog Vinka. Kakav će biti ministar, to ćemo vidjeti, ali ukus za vina ima. Mislim, Graševina je meni i tu je naravno sa Korčule Pošip, tako da Graševina je, ajmo reći, neku baznu, a Pošip mi je isto jako drag. Nama je kutjevačka proslava blagdana Svetoga Vinka bila sasvim okej, ali tko zna kako na to gleda jedan ministar. Atmosfera u Kutjevu je jako dobra. Evo, danas smo malo na Vincelovu, malo smo podrezali trsje da bude dobro, da rodi grožđe sljedeće godine, se može opet dobro vino napraviti. Možemo li očekivati od Vlade da pomogne u turističkom brendiranju kontinentalne Hrvatske, posebice Slavonije? A gledajte, to je jedan spoj, ja bih rekao, više ministarstva, tu i kultura i turizam, sigurno i poljoprivreda, pa i ministarstvo poduzetništva se može uključiti i napraviti neke projekte koji su sigurno kvalitetni i kao dio turističke ponude po kojem bi Hrvatska mogla biti prepoznatljiva. Naravno, običaje, tradiciju treba njegovati i Hrvatsku treba sutra u Europskoj uniji na taj način prezentirati. Tako da kultura, tradicija je naša prednost i treba je što više eksponirati. I dakako, ne možete razgovarati s jednim ministrom hrvatske vlade, a ne pitati ga za položaj hrvatskih vinara kad uđemo u Europsku uniju. Gledajte, tržište će se sigurno otvoriti i tu moramo biti svjesni da moramo raditi narednih 1,5 dana do ulaska u Europsku uniju na konkurentnosti naših poduzeća, naših proizvođača, da moramo napraviti i nešto na modernizaciji naših postrojenja, da moramo okrupnjivati proizvođače, pogotovo male, znači one stvari koje mogu zajednički odrađivati, gdje mogu smanjivati trošak, gdje mogu zajednički nastupati, brendirati svoje proizvode. To treba u ovom periodu intenzivno pokušati napraviti kako bi bili konkurentni na europskom tržištu. Ja se inače ne bojim za naše vinare jer sam uvjeren da mi kvalitetom možemo parirati i da čovjek koji želi popiti dobro vino će uvijek izabrati dobro vino, a neće platiti nešto jeftinije loše vino. Tako da Hrvatska je sigurno prepoznatljiva po svojim vinima. Naša vina trebaju biti brand. Trebamo narednih 1,5 dana još raditi na tome. I tu pozivam sve da se uključe i u programe koje radi Ministarstvo poduzetništva na brendiranju svojih proizvoda,
na određenim stvarima koje će im pomoći sutra da lakše prodaju svoje proizvode na tržištu Europske unije. Stigli smo pred kraj našeg druženja s Kutjevčanima i njihovim gostima. Na kraju samo još pitanje za našeg domaćina. Jeste li zadovoljni ovogodišnjom proslavom Dana Svetog Vinka? Jesam. Evo, sami ste svjedoci fantastičnog, Bogom danog dana, prekrasnog dana. Evo sad je negdje oko 1000-1200 ljudi, možda čak i malo više trenutno na trgu, ali se očekuje još u idućih sat vremena, jer to je vrijeme kad oni tek dolaze, da opet bude preko 2000 ljudi ovdje na trgu i da proslavimo do kasno u noć i da uđemo u novi dan gdje nas čeka blagdan Svetog Vinka. Dobrodošli u Kutjevo i živjeli!